I u Gradačcu je obilježen Dan državnosti Bosne i Hercegovine odavanjem počasti i polaganjem cvijeća na spomen obilježjima u Gradskom parku. Na svečanoj sjednici općinskog vijeća obilježen je ovaj važan historijski datum i 75. godišnjica prvog zasjedanja Zavnobiha. Kako je istakao profesor historije Selmir Idrizović, jedna od najvažnijih odluka zasjedanja je činjenica da je Bosna i Hercegovina definisana kao jedinstvena i nedjeljiva država u kojoj će svi narodi imati ista prava. Današnje podsjećanje na odluke Zavnobiha više je od pukog podsjećanja na jedan historijski događaj. To je podsjećanje za sve nade i za sve ideale. To je priča o sveokupnoj historiji ove zemlje, o njenim drevnim kraljevima, gracioznim hrabrim kraljicama, poznatim i nepoznatim herojima. To je priča o istinama i zabludama, o dobru i zlu, o fašizmu i antifašizmu. To je priča o zemlji koja nije nastala 1995. godine kao rezultat rata i razaranja i volje i interesa velikih sila, nego o zemlji koja je prije 75 godina stekla sve atribute državnosti, čiji korijeni dosežu daleko u prošlost. Čestitke u povodu obilježavanja Dana državnosti Bosne i Hercegovine stanovnicima općine Gradačac i svim Bosancima i Hercegovcima uputili su predsjedavajući općinskog vijeća Enir Šakić i općinski načelnik Edis Dervišagić. Prigodan program priredili su učenici i nastavnici osnovnih i srednjih škola te hor udruženja Žene Gradačca.